Slamka spasa stiže za stanovnike i s jedne i s druge strane rijeke Save. Rafinerija Bosanski Brod u vlasništvu Rusa, kako je najavljeno, trebala bi se plinoficirati. Hrvatska vlada danas povlači bitan potez jednoglasno. Predlažem da usvojimo ovaj zaključak. Tko je za? Konstatiram da smo ga usvojili. Prihvaćen je zaključak da se pogonu rafinerije u Bosanskom Brodu omogući spajanje na hrvatski plinski sustav. U izravnim pregovorima Optima grupe kao vlasnika rafinerije nafte Brod s Croduxom, kao registriranim opskrbljivačem plina u Republici Hrvatskoj, dogovoreno je da će se opskrba rafinerije plinom riješiti izravnim priključenjem rafinerije na plinski transportni sustav Republike Hrvatske. I to u mjestu Slobodnica, odakle će se Croduxov plin transportirati u pogone za preradu nafte. Za Brođane to će značiti konačno čišći zrak. Republika Hrvatska zainteresirana je za provedbu ovog projekta jer će njegova provedba doprinijeti poboljšanju kvalitete zraka i umanjiti zdravstvene rizike u području Slavonskog Broda, te riješiti dugogodišnji problem prekograničnog onečišćenja zraka. Ja vjerujem da će ovo rješenje koje je predloženo, dakle koncept plinofikacije, omogućiti da se unaprijedi stanje zaštite zraka i okoliša, samim time i dugoročno osigura zdravlje svih naših ljudi koji žive u Slavonskom Brodu i okolici. Ja sam nedavno baš prošao pored same rafinerije i nedvojbeno je kako bi pomak u ovakvom načinu rada riješio problem koji je poznat svima. A najviše Brođanima. Jozef je danas na dječjem igralištu s unukom, Marina s nećacima. Za njih i za sebe žele samo čisti zrak. Bojite li se za njihovo zdravlje? Da, svakako na čisti zrak. Pa to je osnova. Zatečeni bolesnik, svaka promjena zraka mene utječe na mene. Pogotovo ujutro i na večer najviše se osjeti. Prije par dana preminuje moj ujak od raka. Isto. I mislim da za sve to ima utjecaj rafinerija. Je li ovo napokon prvi konkretni korak u dugo očekivanom raspletu sage o onečišćenju, smradu i bolestima? Mislim da ne, iskreno. Izgubila si vjeru. Da, zato što već se dosta toga poduzelo, a ništa ne vrijedi. Ništa od toga je uopće žalma razmišljati, jer znam da se ništa neće dogoditi. Ja mislim da će riješiti, da će to naša Kolinda sada kad bude išla kod Putina, da će ona to riješiti. Ja vjerujem, ja u nju puno vjerujem. Što nas može ohrabriti, nažalost ne znamo točno kad će do realizacije doći, ali to već vjerojatno jedan veliki korak naprijed. Ukoliko se postrojenje plinoficira, najavljuju iz ruske kompanije, štetne lebdeće čestice, ozon, sumpor, vodik i ostali plinovi drastično bi se smanjili u procesu prerade nafte. Imamo izjave veleposlanika Ruske federacije koji je izjavio još prije mjesec dana da to bi sigurno smanjilo zagađenje za 50, možda i 70%. Riječ je o tome da plinofikacijom bi dobili to da ne bi se više koristio otpadni mazut za loženje. Nakon velike i važne odluke hrvatske vlade, sljedeći korak je potpisivanje protokola na koji pečat i potpis moraju staviti hrvatski te ministar Republike Srpske i posao plinofikacije tada konkretno može i započeti, a Brođani mogu prodisati jer čisti zrak čekamo sada već 9 godina.